Hvaljen Isus i Marija, braće i sestre. Crkva se danas spominje svete Marte, Marije i Lazara, koji su bili Isusovi prijatelji. Često je Isus kod njih svraćao i družio se. Koga mi smatramo prijateljima? Ako u prijatelje ubrajamo sve one s kojima slavimo, idemo na tulume, utakmice u prirodu, rekli bismo da je danas prijateljstvo roba široke potrošnje i lako dostupna, često na rasprodaji. Ali ako u prijatelje ubrajamo one koji s nama u našim tugama tuguju, koji nam naš križ pomažu nositi, koji bi svoj život dali za nas, to su pravi prijatelji, koji su danas nažalost u izumiranju, pa čak bismo rekli da takvih ima rijetko ili su sada još samo u legendama. Prijateljstvo je drukčija kategorija u odnosu na zaljubljenost i ljubav. Kada je Isus apostole nazvao prijateljima, on je položio svoj život za njih. Krist nas voli usprkos tome što ga ignoriramo, psujemo, vrijeđamo i opet razapinjemo. Nas Bog voli ovakve kakve jesmo, i nesavršene, iritantne, loše naravi, lažljive, pune zavesti, ljubomore i sklone zlu, ali nas i dalje voli i previše nas voli da bi nas ostavio. Isus svodi sve ono što Bog traži kao uvjet prijateljstva u jednu zapovijed. Ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Veće ljubavi nitko nema od ove da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Mnogi su znali govoriti da će uvijek biti tu jedni drugima, da će zauvijek biti prijatelji. Međutim, teške situacije i događaji pokazao su da to znači samo privremeno. Jedan dječak je definirao prijatelja kao nekoga tko zna sve o tebi, a ipak te voli. To može jedino prijatelj, pravi prijatelj, to može jedino Krist, prijatelj zauvijek.